se vikenda odigralo drugo kolo treće nogometne lige skupine Zapad. Šest istarskih predstavnika upisalo je polovičan uspjeh, odnosno 3 pobjede i 3 poraza. Prvi su na teren izašli labinski Rudari i u Kostreni izgubili rezultatom od 3:1 od Pomorca. Isti rezultat završio je na utakmici Medulina i Kraljevice, domaćin je preokretom došao do prvih bodova. Novi član ovog prvenstva, momčad iz Viškova, slavila je protiv Bujaža, završilo je 5-2. Primorsko-goranski derbi između Vinodola i Naprijed završio je na strani domaćina s 2-1, a Rovinj je deklasirao Crikvenicu zabivši 4 gola bez ijednog primljenog. Pazinka nije uspjela ugroziti Nehaj na gostovanju u Senju, završilo je 3-0, dok su brodograditelji nastavili s dobrim igrama, pala je petarda u Cresu kod istoimenog domaćina. Na tablici nakon 2 kola vodi Uljanik sa 6 bodova, isto koliko ima i Vinodol na drugom mjestu. Rovinjci i Kostrenjani imaju po 4 boda, a potom slijedi skupina od 6 klubova sa po 3 boda. To su Halubjan, Buje, Nehaj, Naprijed, Kraljevica i Medulin. Pazinka se nalazi na 11. mjestu sa 1 bodom, dok je Cres na 12. poziciji također s 1 bodom. 2 kluba koja do sada nisu uspjela osvojiti niti 1 bod su Rudari i Crikvenica i nalaze se na samom dnu tablice. Na vrhu liste strijelaca nalaze se 2 igrača s 3 gola. To su Dedić i Matković, a slijedi potom skupina od 9 igrača koji su u dosadašnjem dijelu prvenstva zabila 2 pogotka. Iduće kolo otvaraju već ovog vikenda Uljanik i Pomorac na Berudi. Pazinka će na svom terenu dočekati Cres, dok će primorsko-goranski derbi odigrati susjedi Crikvenica i Nehaj. Rovinjski Kanarinci putuju u Hreljin, a Buježima će doći gosti iz Novog Vinodolskog. Još jedan derbi susjedne županije igraju Kraljevica i novi član ovog prvenstva, dok će kolo zaključiti istarski susret Rudara i Medulina. Nije tajna da je u Senju vrlo teško igrati jer je domaćin nošen posebnom energijom uvijek vrlo opasan iz svih pozicija. Tako je bilo i u drugom kolu na igralištu Nehaj gdje je istoimeni klub svladao Pazinku bez primljenog gola. Prvu šansu upisali smo domaćinu već u 3. minuti preko prošlogodišnjeg ponajboljeg igrača Lucijana Tomca koji se odličnim kretanjem oslobađa svog čuvara no ne uspijeva pogoditi mrežu Pazinke. S druge strane prijete gosti u 10. minuti. Ivetac je mudro odabrao okušati svoju sreću izranim udarcem iz prekida, no nije to ugrozilo Godinića na vratima Nehaja. Nakon odmora izašli su puno motivirani Senjani, pa tako pišemo predivan pogodak Tomca s 20 metara u sami kut gola. Tri minute kasnije, glavni sudac Luka Milković opravdano pokazuje na bijelu točku zbog igranja rukom u kaznenom prostoru, no Tomac u ovoj prilici ipak ne uspijeva još jednom pogoditi mrežu Pazinke. Kada ne može Tomac, može Bučaj i to u 2 navrata. Prvo je Raymond iskoristio odličnu loptu Pavata i lažno kretanje Tomca. Da bi potom u 65. minuti postavio konačnih Nehaj 3, Pazinka 0 nakon školski odigrane kontre domaćina. Nehaj je tako nakon poraza od Uljanika istim rezultatom ovog puta pobjedio istarskog predstavnika iz središta županije, dok Pazinka još uvijek traži prvu pobjedu u prvenstvu. Prilika za to bit će već ovog vikenda kada im u goste dolazi Cres, a Nehaj će na susjedni derbi u Crikvenicu. Zanimljivo nogometno popodne vidjeli smo na terenu Brnasi u Viškovu gdje su se susreli Halubjan, klub koji je dominirao prošle godine u 4. nogometnoj ligi središte Rijeka i starosjedioc 3. nogometne lige Zapad, nogometaši Buja. Domaćin je od samog početka nametnuo svoj ritam igre i pokazao veliku želju da svojim navijačima priredi slavlje. Na startu dvoboja, prvu priliku u 2. minuti upisujemo Kristijanu Flegi, kojem iz blizine udarac brani odlično postavljeni Mandalenić.
Antonio Dedić, jedan je od najvažnijih igrača crveno-bijelih, a o kakvom se talentu radi vidimo dvije minute kasnije, no na pravom je mjestu Vadnov koji loptu čisti sa gol linije. No, pred kraj poluvremena, Flego se sjurio prema golu Buježa, Mandalenić nekritički izlazi s vrata, a na povratnoj lopti je Dedić koji zabija za 1-0. To sad daje jednu povratnu loptu na... Mislim da ovo bio čak i autogol. Da ova lopta... Drugo poluvrijeme, ponovno bolje otvara domaćin. Nakon ubacivanja iz kuta, lopta dolazi do Kovačevića, a njegov udarac još jednom sa gol linije čisti i raspoloživi Vadnov. Ipak, gosti se u igru vraćaju dvije minute kasnije, kada Kalizan odlično bježi na desnom boku obrani Halubjana i ubacuje na drugu stativu, a Bamba ne propušta realizirati takvu priliku za 1-1. To kao da je razljutilo domaćina koji preko Dedića s dva brza gola bježi na 3-1. Prvo je spomenuti napadač u 53. minuti odlično prebacio Mandalenića. A hat-trick stigao je u 60. minuti nakon slabe reakcije obrane Buja. Udarac ide i ne, ispod ruku i nogu, iz ničega, ljudi moji. U 78. minuti gosti rade prekršaj za 11 metara, a to najbolje koristi Kučinić koji u igru ušao 15 minuta ranije. Panenka u stilu najboljih europskih strelaca. Na 5-1 u 84. povećava Vejcer jednim od najljepših golova kola. Ništa u ovoj situaciji nije mogao Mandalenić. Pričao sam o tome da mu ne smijemo dozvoliti, zabio je gol. Do kraja utakmice upisali smo još jedan gol, ovog puta u režiji Enisa Šoškića s 20 metara, a savršen udarac nije uspio ukrotiti legac na vratima domaćina. Šoškić i 5-2 Šoškić. Malo onako situacija. Ovom je pobjedom Halubjan stigao do prve pobjede i sada se nalazi na petom mjestu odmah ispred gostiju iz Buja. U idućem kolu nogometaši iz Viškova putuju na susjedni derbi u Kraljevicu, dok će Buježi na svom terenu dočekati igrače Vinodola. Medulin je na startu prvenstva izgubio s visokih 4-0 na gostovanju u Bujama, pa je ovo bila prilika dodati na konto bodove i to protiv momčadi koja je u prvom kolu slavila protiv labinskih rudara s minimalnih 1-0. Sastale su se tako dvije izuzetno vrijedne i kvalitetne momčadi koje nisu razočarale prikazanom igru, a na kraju je 3 boda ipak pripalo raspoloženim Medulincima. Prvu šansu na utakmici pišemo gostima koji su sa desne strane 16-terca pokušali iznenaditi Laganisa na vratima Medulina, no lopta ipak prolazi iznad grede. A kada ne može iz igre, gosti su gol domaćina uspjeli ukrotiti nakon odlično izvedenog slobodnog udarca kojeg je ubacio Petrinović, a takvu priliku koristi kapetan Znamenaček. U drugo poluvrijeme bolje ulaze igrači u žutim dresovima koji preko Krizmanića u 50. minuti poravnavaju na 1-1 i slobodnog udarca. Zaredali su se tako prekidi na obje strane, a ovo je bila dobra šansa za Kraljevicu, no ipak i kratak Petrinović na drugoj stativi. A onda je uslijedio potpuni preokret na Mutili u režiji Benjamina Golubića. Prvo je obrana Kraljevice pogriješila, a Golubić iskoristio poklon fenomenalnim udarcem sa 16 metara. Da bi potom, samo 4 minute kasnije, isti igrač srušio sve snove gostima, a golu je ponovno kumulovala greška obrane Kraljevice. Evo ti je golmane! Evo ti je golmane za tebe! Tako je! Za onu balu ko... Mogao je dvostruki strijelac i do hat-tricka pred kraj utakmice, ali udarac iz okreta brani dobro postavljeni srok. Sažetak utakmice zatvaramo pokušajem Paljokaja s 25 metara, no nije to ozbiljno ugrozilo Laganisa na vratima Medulina. Bila je to utakmica u kojoj su Medulinci pokazali karakter i vratili se u utakmicu nakon početnog rezultatskog minusa. U idućem kolu tako će domaćin igrati protiv labinskih rudara u istarskom derbiju, dok će Kraljevice na svom terenu dočekati novog predstavnika ove lige, momčad iz Viškova.
Četvrti rang nogometnog središta Rijeka stigao je do drugog kola, a vidjeli smo dva istarska derbija i pobjedu Umaga na teškom gostovanju u Lovranu od 1:2. Žminci su nakon remija protiv Fontane u prvom kolu ovog puta ostvarili pobjedu protiv Banjola u utakmici koja završila 3:2 uz dopijetu Križanca. S druge strane, na Olivu je stigla upravo Fontana i slavila s visokih 4:0 za Blisto Jeterović sa hat-trikom. Od ostalih dvoboja spomenimo remi u Bakru između tadmošnjeg Borca i Drage. Utakmica s najviše pogodaka odigrala se u Omišlju, domaćin je zabio 6 golova Novalji koja je uspjela 3 puta tresti mrežu Omišlja. Ukupno 8 golova vidjeli smo u Gospiću koji nije uspio parirati raspoloženoj Lokomotivi. Zaključno, Klana je s minimalnih 1:0 sa svog terena ispratila Otočac. Omišalj je na vrhu tablice sa 6 bodova, a u stopu prati momčad sa sjevera Istre. Fontana i Žminj imaju po jednu pobjedu i remi, što ih je svrstalo na treće, odnosno četvrto mjesto. Novalja, Banjole, Otočac, Lokomotiva i Klana imaju po 3 boda, dok jedan bod manje ima Borac iz Bakra. Jednu neriješenu utakmicu i jedan poraz upisali su Mladost iz Fažane i Draga, što im je donijelo 1 bod u 2 odigrana kola. Lovran i Gospić nalaze se na dnu tablice s 0 bodova. Prošlogodišnje dobro poznato ime na listi strjelaca i ove sezone furiozno krenuo po nove golove. Ahmad Šarbini iz Omišlja na prvom je mjestu sa 4 pogotka, a prate ga Čajić iz Novalje i Terović iz Fontane sa jednim golom manje. U trećem kolu četvrte nogometne lige skupine Rijeka istarski predstavnici imaju teške zadatke. Prva će na teren Fontana na svom igralištu protiv Borca iz Bakra, dok će istarski derbi odigrati Banjole i Mladost iz Fažane. Žminci nakon pobjede na svom terenu ovog puta putuju u Otočac. U Umag dolazi devetoplasirana Klana, dok će svoje snage također ukrstiti i Lokomotiva i Lovran. U Novalji nas očekuje susret istoimenog domaćina i Gospića, a kolo zatvaramo najavom susreta Omišlja i Drage. Najviši rang županijskog natjecanja ovog vikenda ponudio nekoliko sjajnih dvoboja, a ukupno gledajući upisali smo 4 pobjede domaćina, 2 pobjede gostiju i 1 remi. Istra iz Pule došao je do druge pobjede, ovog puta nastradao je Veli Vrh s 2:4. Smoljanci su pak stigli do prve pobjede, pao je Montić 2:0. Zanimljivo je bilo i na susretu Dajle i Marčane, koji je u konačnici završio podjelom bodova uz rezultat 3:3. Potpičan je stigao u Rovinjsko selo kod tamošnje Mladosti i kući se vratio praznih ruku, bodovi odlaze na konto domaćina uz rezultat 4:3. Ližnjanci su gostovali u Rapcu i slavili s 3:1, a isti rezultat završio u Vinežu gdje Vrsar nije uspio parirati Iskri. Konačno, Štinjanci nastavljaju odlične partije, ovog puta pao je Vodnjan s 5:1. I ova će sezona zasigurno biti zanimljiva u najvišem rangu županijskog prvenstva. Trenutno 4 momčadi ima 6 bodova, to su Ližnjan na vrhu, potom Štinjan, Iskra i Istra iz Pule. Dajla na 5. te Smoljanci na 6. mjestu imaju po 4 boda. Rabac i Mladost imaju 3 boda, a Marčana na 9. poziciji slijedi s 2 boda. Potpičan, Montić, Vrsar, Veli Vrh i Vodnjan u 2 kola nisu uspjeli upisati niti 1 bod. 3 strijelca trenutno se nalaze na vrhu ove tablice, to su Agaj iz Marčane, Trešnjić iz Štinjana i Urošević iz Ližnjana sa po 4 pogotka. Na drugom su mjestu Balda i Kontošić iz Ližnjana te Beriša iz Istre iz Pule s 3 pogotka. U idućem kolu susreću se Vodnjan i Veli Vrh, dva kluba koja do sada nisu uspjela upisati niti 1 bod. U Vrsaru nas također očekuje zanimljiv susret, gostuju favorizirani Štinjanci. U Ližnjan će stići Iskra, a na Dumbrovi gostuje Rabac. Marčanci će nakon remija protiv Dajle ovog puta ugostiti Mladost iz Rovinjskog sela, dok će Grabri biti poprište susreta Muntića i Dajle. Zaključujemo ovu najavu utakmicom Istre iz Pule i Smoljanci Sloboda, odnosno 4. i 6. momčadi prvenstva. Nakon što je Iskra na svom terenu u prvom kolu svladala Vodnjan bez primljenog gola, puna samopouzdanja dočekala je jednog od favorita prvenstva, momčad Vrsara.
Pred 100 gledatelja, gosti su tek nakratko uspjeli vratiti nadu u drugom poluvremenu, no domaćin je ubrzo zagospodario terenom i zasluženo uzeo sva 3 boda. Utakmicu bolje otvaraju crveno-žuti koji prijete preko Jašarevića u 9. minuti, ali Stipanov čita namjeru i uz sitne poteškoće ipak hvata loptu. Ipak, u ponovljenoj prilici, Jašarevića odlično proigrava suigrač s desne strane terena, a spomenuti napadač lagano prebacuje golmana za vodstvo od 1-0. Do kraja prvog poluvremena Jašarević je mogao i povećati vodstvo, no udarac brani Stipanov, a lopta potom odsjeda na stativi. Nastavak dvoboja ponudio je puno više prilika, a prvu pišemo već u 46. minuti, kada je Vrsar u 2 navrata, prvo preko Mioća, a potom i preko Lugara, mogao zabiti gol. Oba puta uspješniji bio Osmić na vratima Iskre. Nastavili su se naleti Vrsara, u prilici je još jednom Mioć, niti ovog puta ne trese se mreža domaćina, ali zato se trese greda. Da je Stipanov jako raspoložen, vidjeli smo u 58. minuti kada Maksenčuk pokušava iznenaditi udarcem u prvi kut, ostaje 1-0. Šverko Silvano bio je jedan od najboljih igrača na terenu, a sjajnu igru okrunio u 60. minuti nakon odličnog udarca iz daljine. Ipak, to nije puno poremetilo planove ekipi Fatosa Hođe, koja u 3 minute zabija 2 gola i rješava pitanje pobjednika. Tako je Zakomac u 65. matirao Stipanova nakon gužve u 16 metara. Da bi potom Maksenčuk preciznim udarcem u prvi kut postavio konačnih 3-1. Upisali smo još i drugi žuti karton Filipu Deklevi prilikom izvođenja kornera, a zbog čega je morao napustiti teren za igru. Vrsar je poraz mogao oblažiti u 88. minuti preko Korace, no gol je u konačnici ipak poništen zbog igranja rukom. Došli smo tako do kraja ovog dvoboja koji je zasluženo otišao na stranu domaćina. U idućem kolu Iskra će se uputiti na teško gostovanje u Ližnjan, dok će Vrsar na svom terenu igrati protiv opasnih Štinjanaca. Nakon što su trupe Denisa Išića izgubile na otvaranju prvenstva protiv Istre i Spule na svom terenu, ovog puta uslijedio je težak dvoboj na gostovanju sa Vičenti protiv Smoljanci Sloboda, kluba koji je odmah na startu natjecanja remizirao 3-3 u zanimljivoj utakmici protiv Marčane. Čim je Elis Brečević označio početak, domaći igrači jasno su dali do znanja da žele pobjedu. Tako već u 6. minuti vidimo i prvi pogodak. Nakon kratke kombinatorike na desnoj strani terena, gledamo ubacivanje u sredinu, gostujući branić krivo procjenjuje putanju lopte, a to glavom najbolje koristi Matija Mišan za 1-0. Tu se nije stalo, pa je domaćin kreirao još nekoliko izglednih šansi. Nakon pola sata igre, Dadić odlično puca u daljni kut, no spreman je na takvu priliku Crljenica na vratima Muntića. 4 minute kasnije, vratar Muntića pokazuje svoju klasu kada prvo boksa ubačaju 16-terac, a potom i brani neugodan udarac u malu mrežicu. Do kraja poluvremena upisali smo još i ovu priliku domaćina, no nakon nekoliko izleta u prazno i ulazaka u blok, žuti su uspješno obranili svoj gol i na odmor otišli s golom minusa. Nastavak utakmice počeo je na jednaki način kao i samo otvaranje. Ovog puta u glavnoj ulozi bivši igrač Istre i Hajduka, dobro poznato ime prvoligaških travnjaka Mislav Anđelković, koji pogađa za 2-0 nakon sjajno izvedenog slobodnog udarca. U idućih 30 minuta igre, glavnu riječ je preuzeo Mauro Mišan, kojem upisujemo 3 prilike. Prvo je u 56. odlično pucao iz okreta, Crljenica spreman. Potom, 15 minuta kasnije, Mauro Mišan prijeti iz blizine nakon snažnog udarca iz prekida. Konačno, vratar Muntića fenomenalno je reagirao u 80. minuti kada vadi loptu ispod grede.
Bilo je to sve od ovog susreta, domaćin je zasluženo pobjedio, dok Vuntić nije uspio kreirati ozbiljne prilike. U idućem kolu Smoljanci Sloboda putuju na Fortin kod Istre iz Pule, dok će nogometaši Vuntića na svom terenu dočekati igrače Dajle. Rabac je na otvaranju prvenstva nagovijestio veliku sezonu pobjedivši Vrsaru gostima s 2-1. U tako raspoloženom stanju u ovoj su utakmici nogometaši Rabca dočekali Ližnjance, koji su se ipak pokazali tvrdim orahom i uzeli sva tri boda na zahtjevnom gostovanju. Prvu priliku na utakmici upisali smo nakon samo 13 minuta igre. Urošević je odlično ubacio, no Kontošić ne uspjeva pogoditi loptu na željeni način, ostaje 0-0. Ipak do prvog pogotka dolazimo u 36. minuti igre, kada nebeski skok Baldea vodi goste na odmor s minimalnom prednosti. Zanimljivu situaciju vidjeli smo na otvaranju drugog dijela utakmice. Lazarić i Bobić bili su u duelu, a Dizdarević sudi prekršaj za Ližnjan. Na 2-0 u 60. minuti povećava Urošević. Samo 5 minuta se igralo, a Ližnjanci postižu još jedan zgoditak. Prekid iz kuta, a tu se najbolje snalazi Ljubas. Domaćin je do prvog pogotka pokušao stići također iz prekida. Lazarić je snažno tukao, no spreman je na to Percan. Ipak počasni pogodak domaćin postiže u 90. minuti preko Banka, a Lazarić u ovoj prilici ništa nije mogao. Bilo je to sve od ovog zanimljivog susreta u kojem je publika mogla uživati u doista lijepom i atraktivnom nogometu. Iduće kolo donosi Rabcu dvoboj protiv Potpična, dok Ližnjan čeka težak dvoboj protiv raspoložene Iskre. Utakmica Mladosti i Potpična s nestrpljenjem se očekivala u oba tabora ovih sjajnih ekipa, a već od samog početka, sudeći po sastavima dvojice stratega, gledatelji su s pravom mogli očekivati puno pogodaka. Rezultat toga bilo je 7 golova na susretu uz brojne prilike i sjajne akcije. Tako je na Kumfinu dvoboj otvoren pogotkom Kastratija u 7. minuti, a nažalost zbog kuta snimanja gol nismo uspjeli vidjeti na željeni način. Mladost je nastavila pritiskati, pa 10 minuta kasnije 2-0 na semaforu postavlja igrač gostiju Antonio Paliska nespretnim autogolom. Drugi gol na utakmici Kastrati postavlja u 18. minuti, a mi nažalost niti ovog puta nismo uspjeli vidjeti pogodak. Potpičan se u utakmicu vraća nakon 10 minuta kada glavni sudac pokazuje na bijelu točku. Takvu priliku koristi Celić i postiže pogodak. Slađan Simić vraća vjeru svojoj momčadi u 39. minuti, a mi ni sada nismo uspjeli vidjeti pogodak. Do kraja utakmice pao je još jedan zgoditak. Balentović je u 63. postavio konačnih Mladost 4, Potpičan 3 i tako osigurao domaćinu 3 boda u ovom dvoboju. U idućem kolu Mladostaši će put Marčane na težak dvoboj kod istoimenog domaćina, dok će Potpičanci na svom terenu ugostiti nogometaše Rabca. Uvijek zanimljiva druga županijska nogometna liga i ovog je vikenda pokazala svoju čar. Palo je ukupno 34 pogotka uz 4 pobjede domaćina, 2 remija i 1 pobjedu gostiju. Kolo otvaramo pobjedom Vižinade nad Divom iz predgrađa Pule od 2:1. 8 pogodaka uz 4 na svakoj strani završilo je u Petrovi, gostovala je momčad Peroja. U Buzet je stigla momčad Arne Peruški i uzela sva 3 boda, dok ekipa Istre i Stara nije uspjela zaprijetiti Valmadonu koji je slabio s 2-0. Kanfanar je gostovao u Kašteliru, a domaćin nije dopustio nikakvo iznenađenje. Drugi remi u kolu završio u Brtonigli, domaćin i gosti iz Svetog Petra u Šumi odigrali su 1-1. Kolo završavamo visokom pobjedom Višnjana nad Momjanom, završilo je 10:2. Prošlogodišnji županijski prvoligaš iz Višnjana ove sezone ima maksimalan učinak u nižem rangu i sa 6 bodova drži prvo mjesto. U stopu prati Arne Peruški, dok Kaštelirovo Vinci, Petrovija i Valmadon imaju po 4 boda. Buzet, Vižinada imaju svaki po 3 boda, a Brtonigla Nova Vas i Puris po 2. Jedan bod u 2 kola ostvarili su Peroj, Kanfanar i Momjan, dok Valdebek i Istra i Stara još uvijek čekaju prve bodove.
Prvi na listi strijelaca su Budak iz Višnjana te Josip Peruško iz Arne Peruški, a protivničke su mreže tresli 4 puta. Gol manje postigli su Bratović iz Višnjana, Perojski Vučetić i Momjanski za Skoku. Na trećem su mjestu 9 igrača s 2 gola. Iduće 3. kolo na rasporedu je ovog vikenda, a očekuju nas vrlo uzbudljivi dvoboji. Tako ćemo kolo otvoriti susretom novih klubova u ovoj ligi, Momjanom i Valdebekom. U Sveti Petar u Šumi dolaze Višnjanci s liderskog mjesta, dok će put Kanfanara, Brtonigla, Nova Vas. U Taru nas očekuje dvoboj dugogodišnjih sportskih prijatelja Istre i Kaštelir Labinci. Biće vruće i na susretu Arne Peruški i Valbandona, a zadnja 2 para su Petrovija i Buzet te Vižinada i Peroj. Treća županijska nogometna liga skupine Sjever ove sezone broji 7 klubova, a lišena je Momjana koji je preselio u rang više. Prvo kolo odigrano je prošlog vikenda, a već je ponudilo velik broj golova, ukupno čak 17 u samo 3 utakmice. Tako je novo staro lice nogometnih travnjaka, NK Novigrad, na samom startu pobjedio u Marušićima s 4-1, dok je Moela istim rezultatom izgubilo od Livade. Zaključno, najviše pogodaka palo je između Galeba i Babići, a gosti su postignuli gol više i tako uzeli sva 3 boda. Na vrhu tablice prvenstva nalaze se Livade i Babići, 2 kluba sa po 3 boda, dok svi drugi klubovi uslijed malog broja utakmica trenutno imaju 0 bodova. Listu strijelaca predvodi Mirsad Ružnić iz Galeba s 2 gola, a gol manje zabili su Bartolić, Bedo, Bilkić, Gorbačev, Jelečević, Lukić, Mamilović, Radin, Škorić i Svilčić. U idućem 2. kolu skupine Sjever 3. županijske nogometne lige susret će se Novigrad i Grožnjan Opertalj u vrlo zanimljivoj utakmici. Ništa manje uzbudljivo neće biti niti na susretu Moela i Galeba, a kolo će zatvoriti Marušići i Livade. Počelo je natjecanje i u najnižem rangu županijskog prvenstva skupine Jug, koje ove sezone broji 9 klubova. Prvenstvo je otvoreno susretom Cementa i Šišana, a domaćin je slavio s 3:0. Bez golova završio je dvoboj Jedinstva Omladinac i Galižane, a bodove su također podijelili Imanja Dvorci i Plomin, završilo je 1-1. Prvo kolo zatvaramo utakmicom u Snašići, u kojoj je domaći Polet svladao Rašu s 3-0. Pobjedom Cementa i Raše ova su se 2 kluba popela na sami vrh prvenstva s 3 boda. Slijede 4 kluba koja su za vikend remizirali, a to su Manja Dvorci, Plomin, Galižana i novi klub Jedinstvo Omladinac. Barban, Raša i Šišan za sada nemaju bodova u prvenstvu, s time da Barban tek čeka prva prvenstvena utakmica. Na listi strijelaca nakon 1. kola 8 različitih igrača, a taj prestiž pripao je Belušiću, Honoviću i Mikleušu iz Poleta, potom Cukonu, Miskiću i Perušku iz Cementa, Paliski iz Plomina te Plišku iz Manja Dvorci. Očekuje na zanimljiv vikend i u 3. rangu županijskog natjecanja skupine Jug, tako će Plomin ugostiti 2. plasirani Polet, dok će u Galižanu doputovati 3. plasirani Manja Dvorci. Šišan je trenutno fenjeraš prvenstva, a priliku za odmak od dna tablice imat će protiv Jedinstva Omladinac. Zaključno, prvu utakmicu u ovoj sezoni na svom travnjaku Barban će odigrati protiv trenutnog lidera Cementa.